Zašto je dobro imati bambus u kući? Vjerovatno ste do sada čuli kako je dobro imati bambus u kući, ali jeste li znali koliko bambusa? Dva bambusa su simbol ljubavi i sretnog braka, tri se čuvaju za sreću, pet za zdravlje, a osam za bogatstvo. Izbjegavate broj 4 jer nije povoljan simbol. Bambus je u Kini simbol dugovječnosti, a u Indiji prijateljstva. Ovo je jedna od najjednostavnijih biljaka za kućno održavanje. Treba joj malo brige, tek malo vode i malo sunca, a ona će vam, prema Feng Shui-u, donijeti sreću, posebno ako se dobije kao poklon. Čak i ako se budete loše brinuli o svom sretnom bambusu, on će dugo poživjeti. Prema Feng Shui-u, sretni bambus u svom okruženju dovodi u ravnotežu prirodne elemente, vodu, zemlju, vatru i drvo. Vjeruje se kako je idealan primjer rasta drveća iz vode, a crveni prstenovi koji se ponekad javljaju smatraju se simbolom vatre. Da bi sretni bambus bio sretan i živ, trebate mu promijeniti vodu svake sedmice. On ne voli direktno svjetlo, a odgovara mu prosječna sobna temperatura 20 do 23 stepena Celzijusa. Ako vam se sviđa ovaj video, idite na subscribe kanala, lajkajte video i podijelite video s prijateljima. Pišite vaše mišljenje o ovoj temi u komentarima i dajte nam prijedlog za temu novog videa. Podržite naš rad tako što ćete nas zapratiti na društvenim mrežama. Jednostavnom registracijom profila na našem portalu mi vam dajemo mogućnost besplatne objave članaka na panelu za naše autore, gdje pišete naslov, tekst i odabirete sliku i kategoriju vašeg novog članka. Možete objaviti beskonačno mnogo članaka na razne teme. Svaki vaš objavljeni članak promovišemo na društvenim mrežama. Također, pojedini vaši članci se mogu naći i na našem YouTube kanalu. Dobrodošli ste u naš autorski tim i na naše društvene mreže. Sigurni smo kako svako ima nešto za objaviti kako bi i drugi mogli pročitati i edukovati se. Otkrijte sve pogodnosti koje nudimo i ne zaboravite, u potpunosti je besplatno.